Thank you.
osjećaj, iskustvo, da ga Bog voli, da ga može zvati. Evo pa, na početku je svete mise i nisu svetljeni, to je to Bože milosrđe u Bože dobroti. Bog nikad te ne cijeni i nikad te ne svodi na svoj vjeri. Za Boga je sve ono najljepše. Kad te Bog gleda, nikad te ne provječuje sa grijehom, nego sa ono što je najljepše u tebi. Ali isto tako da bi mi uspio to milosrđe, moramo priznati svoju slavost. Da bi se dogodio susret, potrebna je istina. A istina je da smo mi ljudi slavni. Bez Boga ne možemo. Mi nismo večeras ovdje zato što smo bolji u drugi, nego zato što priznamo da smo slabi, a bez Boga ne možemo. Pa evo, u tom obliku Božje milosrđa da priznamo svoje grijehe. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. I milovao nam se sve mogući Bog,
i ne briše se diha njihova. U miru počivaju tijela njihova i ime živi za sva pokoljenja. Mudrost njihovu objavljuju puci i slavu njihovu navješta općina. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Jedan Gospodin,
jedna vjera, jedan krst, jedan Bog i Otac sviju, na svima i o svima i u svima. Svakom je od nas dana milost po mjeri dara Kristova. On i nade, jedne za apostole, druge za proroke, jedne opet za evanđeliste, a druge za pastire i učitelje, za opremi sveće za djelo slušenja, za izgrađivanje tijela Kristova, dok svi ne prispijemo do jedinstva vjere i spoznaje Sina Božjega, do čovjeka savršena, do mjere uzrasta punine Kristova. Riječ Gospode. Bogu hvala. Čovjek je velik po tome koliko je dubok i lijep njegov susret.
nastanu najveće rane kod djece. Kada se malo djete počne odvajati od majke, jer se tamo ono godinama da počne voda, djete ima potrebu stalno se okretati prema majci. I ako majka prisutna, ako je pogled tu, onda djete raste u osjećaju sigurnosti da vrijedi. Međutim, ako majka nije tu, ako nema tog pogleda, ako nema te prisutnosti, onda djete ulazi u krivnju, misli da nešto s njim nije u redu. Djete misli da nešto ne valja. Evo i zato je jako bitno ova prisutnost, znači biti tu. Nije toliko bitno da sam ja stalno tu, nego da budem tu kad treba, da imam dobar tajming. Znate kako je dobar roditelj, čovjek koji je u ljubavi, čovjek koji je u blizu Bogu, on zna kad treba biti. To je kao u sportu, ne znam, kao u blizu. U sportu, ko je dobar sportaš? Onaj koji ima dobar tajming. Zna kad biti na svakom, na onom mjestu koji treba. Zašto je dobar momčić dobar? Zato što zna kad treba biti na pravom mjestu, zašto je neki sviraš kutičar dobar? Ne zna svirat pravu notu u pravom mjestu. Zašto je neka, neki roditelj dobar? Zato što zna izdat hranu u pravo vrijeme, kad će. Ako imaš djecu, ne znam, jedno dijete ima, ne znam, malo dijete ima 4 godine, drugo dijete ima, ne znam, 13 godina i treće ima 16. Ne daješ svako misli. Ovo malo je da ga na hranu će ne biti hranu. Ovaj sa 7 godina isto, ono, trči oko. Ovaj sa 16 će pojeti sve. Tako, sad ovaj, trebaš što ću reći, prisutnost, ono koliko si ti tu, prisutnost je miranje u glavi. Da si tu, da si prisutan, da ta osoba osjeti da si za njega, da si tu. Dvije su velike napasti prisutnosti, da ne bude tu. Koja? Jedna je da živimo stalno u prošlosti. Ima ljudi koji su stalno negdje iza, ima ljudi koji stalno sebe nešto ne preraštaju, stalno su negdje, ili su zarobljeni nekim sukobima. Znači, kažu da đavo čovjeka želi zarobiti u prošlosti. Kako je ona to meni mogla napraviti? Kako je to meni mogu reći? I onda mantraš neke stvari, nisi tu, ne živiš tu. Stalno si negdje iza, ima neki ljudi, evo možda smo i mi to, možda te neka Bog neka satrala, možda si doživio nešto teško. Ali ima neko tu nema toga. Sjećam se jedne gospođe, jer koja je imala djevojčicu koja je poginula, ali imala je troje sinova i muža. Ja znam da je to teško, sigurno, evo, najče na Bog, a ona imala još svoje djece i je hvala Bogu nekako sustala tomu toga. Uvijek, što ću reći, uvijek je ta neka opasnost da ostanem negdje iza, da nisam tu. Druga opasnost, druga napast je kad čovjek živi samo negdje iza, samo nešto čekaš. Samo da još ovo završi pa ću ja biti srta. Samo još da napravim kuću pa ću biti srta. Samo još, ne znam, da dobijem ovaj posao, da dobijem ovu funkciju, da se gradim ovo pa ću biti srta. Mi svećenici tražite, možda samo još da dobijem ovu ulogu, pa ću onda ja. I nikad nisi tu. Nikad nisi sretan. Ja sam srećan za prisutnost, za ljubav prema djeci, prema onima koji su mi dani. Imam sad. Ovaj trenutak sad. Ako sam ja iza, jer sam napred, stavno ne znam, nisam tu, nisam s vama. Ja ne mogu uvijek bolje. I kažu da đavo, da mu čak nije toliko u interesu da te stavi direktno u grijeh. Nego da te izbaci iz konteksta za ljubav. Kontekst za ljubav je sad. Biti ovdje i sad. To znači biti čovjek ponizan, malo. Kad smo mi previše važni, znači to je zato čini mi se malo, previše sam važan samo sve. I onda se stalo u nekoj grupi, stalo si nešto ono, a nikad nisi tu, nikad se ne daš malo opustiti, nikad ne daš primiti. Mi smo došli na svetu misu večeras da primimo, da budemo tu, da bi onda to mogli dati svojima. Jedan roditelj je ponizan, inteligentan, dobar roditelj. Ako zna, da ne zna, da mora primiti, da bi mogu dati. Zašto mi na svetu nisu dolazili? Pa zato što volimo svoje. Kako ću ja voliti prvo kao svećenik? Kako ću ja vas voliti? Kako ću ja voliti ljude koji mi dođu, ako ja prvo nisam s njim? Znate kako mi molimo na misli, svaki put skoro, u drugom kanalu. Zahvaljujem ti, gospodine, što si nas pozvao, da stojimo pred tobom i tebi služimo. Tako. Znači, prvo moramo stajati pred tobom, da bi mogu služiti. Ja moram znat stav. Ako ja ne znam stav, šta ću ja dati? Ljudi, ne trebaju moju pamet, trebaju to zinu Božu. Kao jedan roditelj, ja to vjerujem da sve to djeva ima jedan, bili su veliki, u tome što su znali dati li zinu, znali su prijeti taj susret, znali su dati utom liku. Kažu da su tri stvari koje dijete u obitelji traži, pa ću sad probam analizirati kroz ovu obitelj. Prva stvar koje dijete dobije u obitelji,
više primatelja. Druga stvar je, znači druga vrlo bitna stvar je stabilnost i treća stvar je povjerenje. Pripadajte. Dijete, obitelj, ove tri stvari su jako bitne. Zašto? Zato što za nas postoje agende koje žele raditi da vidite. To je svi moći. Mislim, ne tamo više o tome, nisu to neke teorije zavljaju. Kada dijete nema pripadanja, kada nema osjećaj povjerenja i stabilnosti, onda možeš njim raditi što ćeš. Onda ga možeš manipulirati, to se ne događa. Više ne znam što se. Ono, svakakve ideologije nas. Ali ove tri stvari su jako bitne. Čao ciljano ove tri stvari. Ja vrijedim ne po tome što ja imam, ni šta ja mogu, ni šta ja znam. Ja vrijedim po tome kome pripada, čiji sam ja. Znate kako kad dođemo na selo, šta nas pitaju kad si malo djeca, šta te pitaju? Čiji sam. Pitaju te ko si, tako? Da pitaju čiji si. E, čiji si. Čija si. E sad ako ovo malo dikaju nam više razliku, na razinu odnosa s Bogom, čiji sam. Znate kako ljudi, kad se ja poistovjetim sa svojom ulogom, sa svojom funkcijom, sa svojim novcem, sa svojim imanjem, zapravo mi svi u duši, ono, ti želiš ne da te ljudi vole radi onoga što imaš, radi onoga što znaš. Da te vole da te tebe, da te vole da tebe, kad to znam? Pa to znam kad je pogriješiš od začara samog seba neke te vole. Kako je lijepo, ono, evo, to ste vjerovatno doživjeli, to je iskustvo, neko te voli, kad ti nekad samog sebe ne voliš. A vidiš ta osoba ti voli sve. I ti znaš da toj osobi nije bitno šta ti možeš, šta ti imaš, nego ko se čini da si njegov. To je prva stvar, ja kad ti pripadam. Da ja pripadam, jer zašto se, da šta se događa, ljudi znaju, imaju velike funkcije, velike uloge, to onda je super. Ja sam nadal da sam što razgovaram čak s jednim svećenikom, ja, koji na kraju, jel, već je bio stari čovjek, i više nije imao nijednu funkciju. I onda on meni kaže, a šta ću ja sad, kaže, sad sam nikom. Ja znam, kako je tužno, kako je tužno. Ili, na primjer, to sam vidio više ljudi koji su bili kapetani na to dobro. Ovako, malo kad se rada s ljudima, ja dogovaraš. Ono, cijeli život bio sam nekom. Sad sam došao doma, kaže, sad sam nikom. Sad više nije. I onda čovjek padne u depresiju. Zato što si gradio svoj identitet možda samo na tome kod šta ti znaš, koja je ovo. To je jako možno. Znate po čemu se vidi da je neko živio život ono baš u punini i da je autentično živio svoje poslanje, posebno kod nas svećenika, po čemu se vidi? I po tudi te po čemu se vidi? Jedan kriterij je da vidiš stari osobu, staricu ili starca kada se od srca razmi. Da se može od srca razmi. Ono, da nije neki čangriza, ali ja se toga volim. Da postane čekaj, ono da postaneš, a ne da ostaneš, ima ljudi koji lijepo stare, to je lijepo. Ja sam lijepo, vidite ovo Joaki Mijana, ja vjerujem da su oni lijepo zgrani. I to vidiš da je ta osoba pomirena sa sobom. Ona ima slabost, ona je greška, sve to su, niko nije od nas sve. Mislim, sve to su svita nismo pomirili. Ali vidiš da ta osoba je pomirena sa sobom i da druge ne sudu. Znate ono kad mi nešto prođemo u životu, po čemu se vidi, to vam je isto ovo, ti ide iz pripadanja, jel? Po čemu se vidi da je neka osoba prošla neke stvari, kad tješi drugi. Osoba koja nije prošla i nije se pomirila sa sobom, nije prihvatila i svoje slabosti s Bogom, onda ona zna moralizirati, pa ona nekom je teško, a ti nju moraliziraš, pa spustiš. Znam, kad mi je čovjek priča srećan i kaže, ja sam bio čovjek, operirao sam tumor, i sad ulazim ja srećenik i on njemu moralizira kad je teže budeš. Ovaj kada mi daje pusti. Ovaj, teško mi. Kaže, došao je drugi, taj me samo primio za ruku. Primio me za ruku i izmolio sam na ruku. I to je bilo zašto. I to mi je značilo više od svega. Taj čovjek je znao biti tu, bio je prisutan. Nije trebao ništa reći. Kada je rekao da ono ne treba ništa reći. Šta će ti reći? A budi tu, budi sa mnom podijelio. To mi znači. Druga stvar je, rekli smo, stabilnost. Stabilnost djete i Marija, kad je vjerujem u ovoj obitelji, dobila je stabilnost. Vidimo po ovom prvom čitanju, kaže, djeca incidirano drže zavjeta. Šta to znači? Znate kad djete dobije stabilnost u obitelji? Kad se zna u jednoj obitelji, kad se jede, kad se gleda televizija, kad se ide na misu, kad se spava, on ima šita. Sjećate se sve to u obitelji. Tamo piše, kad su išli, kažeš, svaki su budi
katekezi, jel? Već je bilo ono, ono, sredi, ono, jel? I kaže, šta bi ti rekla da tvoj vatar tebi nikad nije rekao mene? Šta bi ti rekla? Ona kaže, ja bi mislila da mene volio. Tako je. Da mi tata nikad nije rekao ne, ja bi mislila da taj čovjek mene volio. Zato što ti kad nekoga voliš, onda si izražio. Ne znam, ja se vraćam uvijek ona taj sportski neki isto da govorim. Ja sam dobar, ja sam dobar trener. Ja sam dobar trener, ja dobar trener da ću ti da je neko, da neko ima sa mene. Onda će ga malo istisnuti više, on ne zato da ga se ga slomio. Nego zato što vidi u njemu potencijal. Kažu da je otac u obitelji onaj koji stavlja granice, on čuva obitelj. On je onaj koji drži granice obitelj. Majka je ona koja hrani unutra. A otac stoji na vratima, to je zanimljiva slika, je lijepo. Kao sveti, sveti, sveti Josip, jel isto kao da stoji na vratima, jednim umom osluškuje šta se događa u svijetu, jer otac mora znaš šta se događa u svijetu. Da bi znao zaštiti svoju obitelj. A drugim umom je prema obitelj. To je majka je ona koja iz unutra hrani obitelj. Daje nečem, daje toplinu. Zato otac, jako je bitno da otac zna na toj stabilnosti reći svome djetetu, svom sinu, posebno muškoj djeci. Ja sam ponosan na tebe, ja vjerujem, znam da ćeš uspjeti. Tamo sveti Pavao kaže, očevi ne obočujte svoje djece. Zašto to kaže sveti Pavao? Pa zato što zna da očev, oče otac daje, odluči. Znate kako ono, kada neki ono zna reći, a nije da do tebe neće, znao sam da nećeš to ništa ne vrijeme, svoj drugi. A šta je važno za žensku djecu? Šta je važno za žensku djecu? Za žensku djecu je bitno da im se da navlačiti da su jedinstvene, cure da su u nas lijepe. Neki dan ja šetam kada radim ono po Čadru i nosi bakar svoje djete, ono, ne svoje djete, ovo je vrtić, evo bakar, ja sam ne izgleda. Ok, nosi djete i mala plaća, plaća, plaća. A ona je govori, joj, kako plaćaš, vidi kako si ružno, svi te gledaju. To nije baš. Nije baš, ja gledam, već što ti. Mala plaća ti kaže kako si ružno. Neđe, to će to pomoći. A mislim, djete će treba kako se djete, ne znam što, da je lijepa, da je princeza. Mi muškarci se koji se vječemo, to se s onim što radimo, što činimo. Jer smo nastali od zemlje, Adam je nastao od zemlje. Zato se mi koji se vječemo, ako žena želi da više svog muža, samo mu govori, ništa ne znaš napraviti. Ti ništa ne znaš, ti ništa ne znaš, nisi dobar čovjek. Ljubit će te tvoja. Žena ne, žena je nastala od sudrema. Šta to znači? Znači da žena ima osnov sa životom. Ako želiš svoju ženu više, onda je reci, a nisi ništa posebno, nisi ko sve čuješ. Ništa nisi. Da, Običnost. To se uči. Kada će dvoje roditelji, ja znam pitati nekad ovaj, kad su rođeni dobri mami? Koje, samo ona njima biti na prvom mjestu, u hijerarhiji. Ok, svi ćemo reći ovo. Ali onda na drugom mjestu, majci treba biti, ili ženi treba biti na prvom mjestu ovo. A nije biti, ne, nego mužu, ne, da. A mužu ženu. Ako oni dobro, da će biti prema djecu. Ne, ako su mama i tata se može, to djeca vidi. Ovo je osjećaj pripada. To sad ću ja već kada sjeća da je ovo nešto. Da mi vidim od daleko, još je moja ovo, još ovo da je. Još ovu treću stvar, samo povjerenje. Pa ćemo dati ljudi, da bude predmet za ovo. Povjerenje, se sjeća u vidi, šta je povjerenje? Povjerenje je da ti da svoje djecu, da ono osjeti da može, da imaš povjerenje u njega. Znate kako su neki roditelji? Pa nemoj ovo, ja plaćat ćeš, sajme, sajme, stovit ćeš, sajme, E, da, treba paziti. Ali ima neki roditelji koji su u prve posaci. Znate kako je davno priče, ja kad je došao na selo i malo djete uzelo od onoga Filića malo. I uzelo ga od ruke i stislo ga i nosi ga vatio. Kao dok je došao do toga, već ga obušio. E, tako se dogodio nekad u našim odnosima. Kad ljudi ne znaju granicu, mi je volimo svoju djecu, ali moram da povjeriti. Jer vidite kako Isus i Marija kasni, to povjerenje znaju uvući. Kako Isus liječi? Ako gledate da napravo, prvi korak je uvijek uvesti u opinje povjerenje, da osoba osjeti da imaš povjerenje, da se može izreći, pa ne možeš ti izreći nekome koji ne može da je povjerenje. To je po meni umjetnost ljubav. Kako spod
izrazi povjerenje u Bogu. Evo, i to nam srce je ovakvim jači. Pa, neka nam Bog na svemu što smo rekli, Bog nam pak nam obraza. Da i mi budemo dobri roditelji, dobri djedovi i bake, evo i na duhovnom polju i na ovom fizičkom. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena istovitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetomu od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjeli iz desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, i ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Molimo se sada naše nebeske moce, recimo spuzdanje, Gospodine, usliši nas. Gospodine, usliši nas. Spasi narod svoj i ne zapusti djelo ruku svojih, molimo te. Gospodine, usliši nas. Očuvaj u pravu nauku službenike tvojih svetinja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Saberi u jedno sve koji se tiče hršćanskim imenom, molimo te. Gospodine, usliši nas. Učini poglavare država, naroda i plemena istinskim službenicima pravde i mira, molimo te. Gospodine, usliši nas. Blagoslovi sve obitelji svijeta plodnošću rađanja i odgajanja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Ne dopusti da starije osobe budu zaboravljene i zapostavljene od svojih bližnjih, molimo te. Gospodine, usliši nas. Obnovi u svima nama radost života tvoje otuđene djece, molimo te. Gospodine, usliši nas. Primi u svoje kraljevstvo sve naše pretke i rođake, molimo te. Gospodine, usliši nas. Dobri Oče, primi ove molitve i sve one koje su u našem srcu, ako su po tvoje volje i usliši, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Thank you.
Molite, braće i sestre, da moje vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu. Stojimo pred tobom i tebi služimo. Smireno se molimo.
tijela i krvi Kristove, Duh Sveti i savjede u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom spita. Usavrši ljubav i zajedno stavku naših brana, biskupu našim Tomislavom i celokupnim svećenstvom. Spomeni se, Gospodine, svi dobročinitelja koji su gradio i crkva sad počivaju u miru. Spomeni se naše braće i sestara koji su šeo nadu sve sluča. I svi koji premiliš u tvom smilovanju privedi i svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavijedimo biti sudionici i vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, blaženim Milostom njenim zaručnikom, blaženim apostolima sa svetom nama i svima svetima koji su živjeli u tvoje ljubavi da pohvalimo i slavimo po Isusu Hristu, Bogu Sinu.
svećaru se predilo svetom mislom zdravlje, zahvaliti praći svećenicima, zahvaliti svima vama, posebno predstavim onima koji nosu ime mana, želim sretan imena. I predstavim dragi da je ono to sve koliko, koliko mudro vodio i da je ovo, evo vidimo, ide glava u svome kraju. Ja da je često voda ne da mi dosad, što će tako nam vozi, pa moramo nekako i slušati. A vidim da svoje mi prave dobro odnosno lijepo, da bi se mogli vode u ovu lijepu crkvu. Još jednom hvala svima vam, rado je zlo. Hvala. Ima već hvala svima. Od 1998. kad su nam četiri skupa podigli zvono, zvono još živo svoje uzorivu, a onda je ono zvono, ovo umjetno zvono zvuku izrađena prodičenja nazad, koje je tu nama 22. godina zvono, a prošle godine je naši biskup osobio pravo zvono 300 kiva i ono zvoni svaki dan večera kako ide po jednu Bogu. Hvala i slava svima vama koji ste darovali i ovi vitražcu vod, jer su otvorena stakla bijela, a baš crkva traži da bude lijepa, pa crkva sve glavne lijepa. Od našeg vire strašća Kurt koji je to vitraža služio, do Ante Maruša koji je napravio ove i ono skoro pozdravlja, žao mi da imamo biti ovdje, ima još nije 8 postaja križnog puta i onda će biti to sve završeno. Mi moramo još isplatiti 1.800. Tamo su već krenuti. Dakle, poslije čeka vas kolač. Koji ste vi spremni? Hvala vam svima i moramo da kao prvo svetu uvijek možete pomoći, pomoći kad god možete pomoći. To je jako rijeko zadovoljno svete, ali je rekao snači. Promite vam blagoslovi naš narod i ide u kuću. Evo ja se sjetam nešto u ime provincije, svoje osobno ovoj župi, evo našim gvardijama Ivanom i našem kapelanom Dragi, za sve ono što rade ovdje, što daju svoje srce, znaju sebe, ja mislim da to naši ljudi ne poznaju i da to cijeli. Također, evo se sjetam svima onima koji nose i nane i svetove Joakima, neka im bude blagoslovljen. Živimo sada Božju blagoslov. Hvalite Bogu, odmjerajte, hvalite Bogu, jedno je nas dvoje. Svaki dan je sve manje i manje i manje svećenika u Njemačkoj. U Njemačkoj ovog momenta 3.500 župa nema svećenika. A cijela Hrvatska ima 3.500 svećenika. Zato govori, zahvalite Bogu da nas imate. Gospodin s nama. Amen.